Torta sastojci potrebno je 3 kupovne kore fili, 800 ml mleka 12 kašika šećera 2 pudinga od vanile 250 g margarina fil 2, 500 ml mleka 9 kašika šećera 100 g brašna 50 g margarina dekorcija, šlag malo mleka praline keks priprema fili, 500 ml mleka staviti sa šećerom da uzavri. 200 ml mleka pomiješati sa pudingom i sjediniti. Dodati u mleko i šećer i skuhati puding. Kada se ohladi dodati margarin i sjediniti. Fil 2. 400 ml pomiješati sa šećerom i staviti da uzavri. U 100 ml mleka dodati brašno, sjediniti i dodati u mleko i šećer. Skuhati fil od brašna. Skloniti da se ohladi kada se ohladi dodati margarin i ubutati. Od kore oblikovati tri srceta pa reći koru pa fil 2, pa od ozgor rastopljenu čokoladu staviti je prije toga da se otopi. Zatim preko drugu koru pa stviti fil i preko čokoladu topljenu bijelu pa opet koru jednu. Preko umutiti šlag sa malo mleka i preko staviti i glazuru. Ukoliko imate keks, Praline po želji, možete i jagode kao na slici. Za najnovije recepte kliknite zvon, s like i subscribe.